Dobro jutro, drage mame. Tijelo je zanimljiv splet funkcija i djelovanja. Danas ćemo otkriti kako otpustiti već postojeću bol u sakroilijakalnom dijelu i zdjelici s vježbama koje naoko možda nemaju nikakve veze s tim. Pa idemo leći. Postavite jastučić ispod glave, opustite se u ovoj ležećoj poziciji, probajte rebra pustiti prema dolje, prema podu da lagano padnu, to ćete kroz udisaj i izdisaj vrlo lijepo dobiti i zdjelicu staviti u vaš neutralni položaj. Spojite taban o taban i dopustite koljenima da se lagano otvaraju prema podu. Već ćete ovdje u ovoj poziciji osjetiti istezanje vaše unutarnje strane bedara. Nemojte dopustiti da vam napetost mišića pomakne vašu zdjelicu iz centralne pozicije, znači da ju podvuče ili zarotira u prednju rotaciju. Zaustavite se sa zdjelicom tako da su vam zdjelične kosti u istoj ravnini. Probajte to zadržati i otpuštajte lagano koljena prema podu. Znači, polako podižite prema gore i spuštajte prema dolje. Amplituda koju ćete raditi ovisi o tome na koji način vaša rebra se povlače za rukama. Znači, nemojte podići rebra kad podižete ruke prema gore. Kada osjetite da vam podižu se rebra, zaustavite poziciju ruku i vratite u početan položaj. Još 4 puta, znači lagano podižemo prema gore, kontinuirano dišemo, izdišemo, najbolje u donji dio rebara, slobodno se opustite, osjetite kako vam se istežu mišići unutarnje strane bedara, a lijepo ćete osjetiti i istezanja u prednjem dijelu vaših prsnih mišića. Probajte taj pokret raditi što šire, kao da želite dohvatiti nešto daleko od sebe rukama. Osjetite i srednji dio leđa da vam se aktivira. Opustite se i zadnji put daleko rukama. Podižite prema gore i lagano spustite u početnu poziciju. Sada ćemo promijeniti poziciju vaših nogu. Lijevom nogom lagano krenete prema centru, a desnu nogu postavite na potkoljenicu. Sa ovom pozicijom još ćemo više osjetiti stezanje unutarnje strane bedara, ali i mišiće zgloba kuka koji se vežu na zdjelicu, a idu skroz od srednjeg dijela leđa. Ti mišići u svojoj napetosti i zgrčenosti ne dopuštaju zdjelici da se prirodno i lijepo opušta i mijenja tijekom trudnoće. Tako da je jako bitno da radite ove vježbe opuštanja mišića, da dopustite vašoj zdjelici da se prirodno giba u smjeru kojem je potrebno tijekom trudnoće. Ponovno se opustite. Možete sad lagano rukama napraviti pokret prema gore, gdje osjetite istezanje u prsima i prednjoj strani nadlaktice, zadržati poziciju kako bi se pasivno opustili mišići prsiju i prednje strane ruku. Ovo su odlične vježbe i nakon trudnoće, odmah nakon poroda, jer će vam dopustiti da se opustite i rasteretite mišiće koji vam služe za nošenje djeteta i bitno je da su u dobroj funkciji. Nakon toga lagano opustite noge i još par puta udahnite i izdahnite. Vjerujem da ste već otkrile dobrobiti ove vježbe. Odlična je stvar u tome što ju možete raditi kad god ste u ležećem položaju. Iskoristite tu mogućnost. Vidimo se sljedeći tjedan.